Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Astrolog Irena Dombančić-Baranja. Noć crnog mjeseca je izuzetno moćan i rijedak astrološki događaj. Kada mjesec u potpunosti padne, tada on više nije vidljiv na nebu, jer je u konjunkciji sa suncem, odnosno nalazi se na istom mjestu gdje i sunce. Takav mjesec koji se ne može vidjeti zove se tamni mjesec i trebao bi biti vrhunac povlačenja u sebe i svoj unutarnji svijet. Svako godišnje doba traje 3 kalendarska mjeseca, pa tako u svakom godišnjem dobu imamo i 3 tamna mjeseca. Međutim, zna se dogoditi da se u istom godišnjem dobu dogode 4 tamna mjeseca, umjesto uobičajenih 3. Treći po redu tamni mjesec koji se desi u godišnjem dobu koje ima 4 tamna mjeseca naziva se crni mjesec i najviša je oktava i najviše očitovanje tamnog mjeseca. Snaga crnog mjeseca je kao da imamo sva 4 tamna mjeseca odjedanput. Upravo ovaj mjesec koji će se dogoditi u noći s petka na subotu i subote na nedjelju je crni mjesec, a tek će se od nedjelje navečer početi vidjeti ponovno mjesečev srp. Iako ljudi zaziru od tame i crnoga, u njoj nema ničeg lošeg i strašnog. To je samo prirodna mjesečeva faza. Tama označava unutarnji svijet, preispitivanje stvari i samog sebe, duboku introspekciju. Međutim, ako tamni mjesec djeluje neosviješteno, ako svjesno ne manipulišemo njegovom energijom, možemo doći do potpune uznemiranosti psihe, emocija, stanja blizu pucanja, pa i do lomova i kraja nekih stvari. Mogu nekontrolisano početi izlaziti sjenke naše psihe. Nekome ovaj period može i predstavljati crnu noć duše, nakon koje dolazi spoznaje i svjetlost. Vrijeme crnog mjeseca, čija se energija osjeća i par dana prije i poslije, strahovito su napeti živci, emocije, svaki dijelić nas je blizu pucanja, do neizdržljivosti, pa je preporuka bolje da se pucanje i lomovi ne događaju proizvoljno i nesvjesno, nego da sami vidimo šta želimo prekinuti i odsjeći. Može to biti neki toksičan odnos, a može i nešto unutar nas, loša navika, loša karakterna osobina, loš obrazac ponašanja. Ovo nije vrijeme kada se radi magija ili manifestacija za ono što želimo, nego se radi na onome čega se želimo riješiti, što više ne želimo u svom životu, a ono što ostane dobro je i pravo za nas. Mjesec je uvijek vezan i uz emocije. Pa ne treba čuditi ako zadnjih dana prolazimo kroz velika emocionalna raščišćavanja. Tehnički gledano, možemo se osloboditi stvari koje nam više ne trebaju samom odlukom da ćemo se nečega riješiti i onda se držati takve odluke. A sama mentalna odluka se pojačava ako učinimo vizualizaciju i neki magijski postupak, jer tada sidrimo odluku u našoj svijesti, a i odašiljemo jasnu poruku nematerijalnim svjetovima, koji se tada usklađuju da nas podrže u odluci i čuvaju nas da ne skrenemo s puta. Put u svrhu možemo, ako neko zna i otvoriti krug, prizvati elemente Boga i Božicu. Možemo uzeti svijeću, najbolje crnu, te u nju obredno s čvrstom namjerom urezati ono čega se želimo riješiti. Urezujemo sigile i simbole, jer je tehnički nezgodno pisati čitave riječi na svijeći. Nakon toga upalimo svijeću i kada izgori, smatra se da je izgorjelo ono što smo u nju urezali. Ako je moramo ugasiti jer moramo otići negdje, preporuka je da se ne gasi puhanjem, već da se može prigušiti mokrim prstom ili gasionikom. Nakon toga je opet upalimo kada smo u prilici, sve dok ne izgori do kraja, kada se smatra proces završenim. Isto tako, umjesto da urezujemo na svijeću, možemo ispisati na papir sve ono što ne želimo u svom životu, a nakon toga papir spalimo na svijeći i pepeo otpušemo s prozora.
Također, ako znamo raditi sa božanstvima, u ovu svrhu možemo zvati u pomoć lavlju božicu Kali, koja bespoštedno trga sve što ne želimo, zatim Heketu, božicu tamnog mjeseca, ili Šivu, koji je također bog razaratelj. Energije crnog mjeseca su vrlo jake i destruktivne, ruše sve pred sobom, pa ovo nije meditacija na cvijeće i leptiriće. Ovdje nema smijeha i plača, samo duboka koncentracija i fokusiranost. Kada radimo ove procese, izuzetno je važno držati se načela radi šta hoćeš, ne radi nikome, što znači da nikada ovakve stvari nećemo upotrijebiti da nekome nanesemo zlo. U praksi to znači da nećemo poželjeti da druga osoba ima ili nema neku karakternu osobinu ili da izgubi posao, prekine vezu i slično. Možemo raditi samo na sebi, nikako na drugome ili za drugoga bez njegovog pristanka. Međutim, moramo biti svjesni ako radimo na nekim svojim osobinama ili ako transformiramo neke dijelove svoje ličnosti i psihe, a pogotovo ako radimo na nekom odnosu, da će to nužno izazivati reakcije okoline. Kod nekog pozitivne, kod nekog negativne, jer mijenjajući sebe mijenjamo i svijet oko sebe. Astrolog Irena Dumančić-Baranja, treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.